Jedanaest. Elve. Mjeseci. Månader. Sjećanj. Januar. Veljača. Februar. Ožujak. Mars. Travanj. April. Svibanj. Maj. Lipanj. Juni. To je šest mjeseci. Det er seks måneder. Sjećanj, veljača, ožujak. Januar, februar, mars. Travanj, svibanj i lipanj. April, maj og juni. Srpanj. Juli. Kolovoz. August. Rujan. September. Listopad. Oktober. Studeni. November. Prosinac. December. To je također šest mjeseci. Det er også seks måneder. Srpanj, kolovoz, rujan. Juli, august, september. Listopad, studeni i prosinac. Oktober, november og desember.